Uživajte u rubrici Ručak za sutra s Podravkom. Dragi gledatelji, dobrodošli u Ručak za sutra s Podravkom. Danas pripremamo jedno lagano, ali savršeno proljetno jelo. Pitu sa šampinjonima. Za tijesto nam je potrebno oštro brašno, prašak za pecivo, maslac, svježi sir i sol. A za nadjev, šampinjoni u slanoj otopini, jaja, senf, slatko vrhnje, sir, dimljeni svinjski vrat, peršin, papar i jedna žlica vegete. Prvo idemo napraviti tijesto. Tijesto ćemo napraviti da u brašno stavimo maslac, sir i prašak za pecivo. Sad ćemo sve zajedno izmiješati u jednu glatku tijesto. Ovo treba malo duže i čvršće raditi da bi se što bolje izmiješali svi sastojci. Evo, sad je već prilično lijepo tijesto, ali još ćemo malo se potruditi. Možda malo još ovako. Sad ćemo ga staviti u hladnjak da se odmara oko pola sata. Sad ćemo pripremiti nadjev. Najprije ću izdjelu razmutiti jaja. Sad ću narezati vratne rezance. U jaja ću staviti vratinu. Dodat ću odsjeđene šampinjone, ribani sir. Možemo dodati bilo koju vrstu ribanog polutvrdog sira. Može biti i dimljeni. Time ćemo dobiti bolju aromu nadjeva. Dodamo vrhnje. Jednu žličicu senfa. Peršina, malo papra i jednu žlicu vegete. Sve zajedno dobro izmiješamo. Nadjev je gotov, a nadam se da se i moje tijesto odmorilo. Pa ćemo ga ići sad razvaljati. Tijesto je dovoljno hladno i možemo ga razvući. Pobrašnimo stol da se ne bi ulovilo. Razvaljamo ga u obliku kalupa. Tijesto je dovoljno razvučeno i sad ga možemo staviti u kalup. Mora biti malo rub, oko 1 cm, baš kako je i visina ovog mog kalupa. A sad mala tajna, tijesto ćemo ispikati vilicom kako se ne bi prediglo i istisnulo nadjev. I sad ćemo dodati nadjev. Rasporediti ravnomjerno po tijestu. I sad ćemo staviti peć na 170 stupnjeva 40 minuta.
Pita se može jesti i topla i hladna. Ja sam se danas odlučio za toplju varijantu. Dragi gledatelji, srdečan pozdrav iz Podravkine kuhinje i dobar tek! Fantastično! Uživali ste u rubrici Ručak za sutra s Podravkom.